Pacijent koji je prošlog tjedna primljen u Dubrovačku bolnicu prije dva tjedna boravio je na Kosovu. Radi se o hrvatskom državljaninu rođenom 1984. Čovjek je dakle prije dolaska u bolnicu prethodno razvio kliničku sliku, hospitaliziran. Prema njemu su odmah, kad se uspostavila sumnja na virus ospica, poduzete epidemiološke mjere. Pacijent više nije zarazan, a tijekom prva četiri dana koliko zaraza traje bio je u svome domu. Mjere su poduzete i prema svima koji su bili u direktnom ili posrednom kontaktu s pacijentom. Mi ne možemo isključiti šansu da je on nekoga zarazio i da taj netko neće razviti ospice i dalje širiti bolest. Pozivamo i pedijatre i školske liječnike da, kao što su i do sada pojačano cijepili, da i dalje proaktivno djeluju i da pozivaju roditelje na cijepljenje. Lakić dodaje, cjepiva je dovoljno, no ističe pritom kako ni cjepivo ne znači 100% zaštitu. Bolest počinje kašljem i kihanjem, a nastavlja se osipom koji se najprije pojavi na području čela. Ukoliko se ne liječi, može doći do komplikacija. Kako virus ospica ulazi preko respiratornog sustava, sluznice respiratornog sustava, tako vam idu i sekundarne bakterijske komplikacije. Od laringitisa, traheitisa, traheobronhitisa pa sve do upale pluća. Za sad jedini poznati pacijent zaražen ospicama osjeća se dobro, te bi ukoliko se zadovoljavajuće stanje održi, do kraja tjedna trebao biti pušten iz bolnice.